Bok, ja sam Marta. A ja sam Dominik. I mi pohađamo od srednju školu Bedekovčina smjer arhitektonski i građevinski tehničar. Imali smo organizirano razgledavanje solarnog postrojenja Abengoa u Sevilji, na koje nas je vodio mentor Manuel. Tamo smo vidjeli najveći sustav solarnih panela u Europi i razgovarali smo o njihovoj razvijenosti u Španjolskoj. Mentor je imao predavanje o vrstama solarnih panela, te smo naučili da postoji više različitih vrsta. Jedna od tih vrsta su fotonaponski solarni paneli gdje se pomoću sunčeve energije stvara električna energija. Druga vrsta su solarni toplinski paneli pomoću kojih se uz pomoć sunčeve energije stvara topla voda. I kao zadnju vrstu spomenuli smo hibridne solarne panele koje se koriste za proizvodnju električne energije, ali i proizvodnju tople vode. Nakon predavanja smo izračunavali voltažu i amperažu tih istih panela i međusobno uspoređivali njihovu kvalitetu u način primjene u svakodnevnom životu. I ovo predavanje nam je bilo vrlo interesantno i korisno iskustvo, te smo uvjereni da će nam to predavanje uvelike pomoći u daljnjem školovanju, ali i poslu.